Budi virtuoz, slogan je koji predvodi kampanju u sklopu projekta Regionalnog centra kompetentnosti ugostiteljsko-turističke škole Osijek, a koja za cilj ima upoznati osnovnoškolce sa zanimanjima, obrazovnim programima i obavljanjem stručne prakse. Kroz ovu promidžbenu kampanju želimo u stvari informaciju dostaviti na pravo mjesto i iz tog razloga u stvari koristimo različite načine komuniciranja. Nastojali smo cijelu ovu kampanju usmjeriti, znači, kako prema učenicima, tako i prema njihovim roditeljima, ali i prema široj javnosti. U današnje vrijeme, kada je struka u području ugostiteljstva i turizma izrazito tražena, važno je djeci prikazati njezine prednosti. Zanimanje koje je zanimljivo, zanimanje koje nudi sigurno zapošljavanje nakon završetka školovanja, ali nudi i nastavak školovanja, da li na nekoj višoj razini ili nekom stručnom usavršavanju. Mi im nudimo različite mogućnosti, nudimo im kvalitetan nastavnički kadar, nudimo im kvalitetne praktikume, kvalitetne specijalizirane učionice. Dakle, sve ono što je potrebno da od jednog mladog čovjeka napravimo jedan početak njegovog profesionalnog puta. Rad u turizmu i ugostiteljstvu počiva na čovjeku, a samo kvalitetno obrazovanje znači i rast kvalitete usluge, a samim tim i boljitak svima nama, zaključili su.